Dosta je sanjarenja. Moramo dovršiti kićenje Bora prije nego dođu gosti. Dobro, djede. Uranili su 22 minute. To je baš nepristojno. Divno je, gospođice. Majka mi je ovo dala za Božić kad sam prvi put gledala balet. O, Bože. Miševi su se uvukli u božićne kutije. Nisi vidjela Tomicu, zar ne? Hej! Zagonetka je riješena. Bilo bi dobro da se umiješ prije nego te miševi počnu grickati. Ti mi ne možeš zapovjedati. Ne, ali sam sigurna da će te djed poslati na kupanje. Klara. Teta Elizabeta. Narasla si barem za glavu. Nisam znala da ćeš doći ove godine. Misliš da bih propustila priliku da posjetim tebe i zafrkavam tvog strica? Već kujete zavjeru protiv mene. O, ne brini se. Čekat ću da otiđu gosti prije nego napravim neku psinu. Gdje si sve bila ovog puta? Moraš mi sve ispričati. Da vidimo. Upoznala sam jednog cara. Plovila sam džunkom. Prvi puta sam se vozila rikšom i hodala sam po velikom kineskom zidu. Elizabeta, prestani Klarinu glavu puniti tim svojim pričama. Samo zato što putuješ po cijelom svijetu umjesto da kao razumna osoba ostaneš kod kuće. Striče, svijet je pun čudesa, a naša Klara zaslužuje da ih upozna. Gosti te čekaju.